jako veliku promjenu ćete zaista onako osjetiti, tek tad ćete zapravo biti svjesni ono, pa meni to zbilja šteti, jer ja sad tu vama mogu pričati svakakve grozote kojih sam svjesna i koje znam, koliko su primjerice štetni omekšivači, koliko su štetni parfemi, koliko su štetne primjerice mirisne svijeće, znači to su tri, ajmo reći, najveća zla koja vjerojatno imate doma ako ih koristite. Ćao svima, dobrodošli na moj novi video, moj ime je Silvija, a ja danas s vama želim podijeliti svoja tri koraka kako jednostavno smanjiti kemikalije u domu, jer to je nešto za što sam ja smatrala uvijek da je to nekakav jako komplicirani proces, jako dugotrajan proces, a onda sam shvatila zapravo da to uopće ne mora biti tako. Kao što to uvijek volim napomenuti, tako ću i sad spomenuti da ja osobno tvrdim da to mora biti proces svejedno, da se to ne može odraditi u jednom koraku i da je to zapravo jednostavno način života koji prihvatiš ili ne prihvatiš. Jer mislim da sve te promjene koje želiš zadržati u životu i za koje želiš da budu tu cijelo vrijeme, moraju biti napravljene onako malo po malo, sa čvrstom voljom, sa čvrstom željom, ali u isto vrijeme sa čvrstom snagom. Tako da nije dobro po mom mišljenju napraviti to sve u jednom potezu, niti mislim zapravo da se može baš napraviti u jednom potezu, nego jednostavno smatram da čovjek treba mijenjati stvari onako kako u tom trenu osjeti, kako mu dođe, na što je spreman i jednostavno tako malo po malo poduzimati neke korake. Pa ću ja danas zapravo ispričati u svoja prva tri koraka, odnosno što smatram da bi mogla biti nečija prva tri koraka. To je bilo malo drugačije kod mene, možda to spomenem ovoga kasnije, ali u svakom slučaju mislim da bi ova tri koraka mogla svakome napraviti jedno jako veliko olakšanje na tom putu. Pa prvi korak koji želim spomenuti je svakako Thieves Cleaner. Zašto Thieves Cleaner? Zato što je ovo prirodno sredstvo za čišćenje koje automatski u jednom potezu izbacuje apsolutno sva sredstva za čišćenje iz vašeg doma. Zbog toga ću uvijek govoriti da je ovo jedno od valjda najpraktičnijih rješenja za koje sam ja osobno saznala. Iskreno rečeno, kad sam prvi put čula za njega, nisam baš bila oduševljena sa tom idejom, da tako kažem, jer sam bila poprilično skeptična. Ipak je to samo jedno čišćenje, još kad sam čula kao univerzalni koncentrat, ono što to univerzalno može toliko dobro očistiti, pogotovo neke tvrdokorne mrlje poput, ne znam, kamenca ili, ne znam, kupaonicu izribati i tako dalje. Međutim, dala sam mu šansu, tako da je moja prva narudžba između ostalog sadržavala i Thieves Cleaner, iako ga zapravo uopće nisam koristila u prvim danima, jer sam ga naručila onako, ajde dobro, daću mu šansu, ali neka bude tu, neću sad odmah. Dok se nisam našla u situaciji da sam zaista krenula isprobavati, jer sam se zaista odlučila riješiti nekog sredstva za čišćenje, više ne znam koje je bilo u pitanju, i rekao, ajde, idem ja dati šansu to Thieves Cleaneru, i prvo sam ga odlučila isprobati na kamencu. Zašto na kamencu? Zato što je to nešto s čim sam se uvijek najviše mučila i odmah sam išla tom logikom, ok, ako se tu pokaže kao djelotvoran, znam da čisti sve drugo, jer to mi je uvijek bila najveća muka. I ja sam napravila prvi put tu pastu za kamenac tada i očistila je fenomenalno. I ja nisam mogla vjerovati i od tada sam ono shvatila da imam baš dobru stvar u rukama. Druga stvar koju nisam vjerovala je to da ova boca traje jako dugo, jer ono, ipak je to boca od 426 ml koja traje navodno kakti 8 do 10 mjeseci i zato sam također mislila da je nemoguće. Međutim, kad sam krenula koristit, znači od tada apsolutno niti jedno sredstvo za čišćenje nisam kupila, a ova boca mi je zaista trajala po 8 do 10 mjeseci. Tako da, to je sredstvo koje me maksimalno oduševilo. Zašto smatram da je jako praktičan prvi korak, recimo? Zato što izbacuje automatski jako veliki broj kemikalija iz našeg doma. I baš zbog toga mislim da je ono super praktično i super povoljno zapravo, zato što ova boca košta nekakvih 30 eura, 29 i nešto sitno, a potrebno je kupiti samo jednom u tom periodu 8 do 10 mjeseci. S time da trebate imati na umu da za to vrijeme nećete kupiti apsolutno niti jedno sredstvo za čišćenje za svoj dom, što je fenomenalno. Tako da, ovo će uvijek biti moje
rješenje broj 1. S tim korakom broj 1 smo izbacili jako veliki broj kemikalija iz našeg doma, jer kemikalije se zaista nalaze u svim sredstvima za čišćenje i to u ekstremno velikim količinama. Tako da smo tu napravili jedan jako dobar potez, jer ono što sam također već rekla milijun puta, ako me već duže vrijeme pratite, nije činjenica to da ste vi u doticaju sa tim kemikalijama za čišćenje samo u onom trenutku kad čistite, nego i danima kasnije. Znači, em su te površine zapravo pune kemikalija danima kasnije, em je zrak onečišćen kemikalijama danima kasnije, tako da smo s tim jednim potezom zaista napravili jako puno toga. Pa onda idemo na drugi korak koji će definitivno izbaciti opet jako, jako veliki broj kemikalija iz našeg doma, a to su eterična ulja. Eterična ulja su zapravo bila moja nekakva, ajmo reći, početna točka, zato što sam ja poželjela svojoj curici napraviti gel za pranje rublja, na taj način bi izbacila te kemikalije iz svoje upotrebe i svi recepti koji su bili prisutni do kojih sam ja došla su sadržavali u sebi eterična ulja. I tu sam ja onda naravno krenula istraživati o eteričnim uljima i nije mi dugo trebalo da dođem zapravo do Young Livinga, jer sam automatski poželjela kupiti najkvalitetnija moguća eterična ulja koja postoje na tržištu, jer je moja djevojčica bila užasno osjetljiva i ja sam htjela samo najkvalitetnije stvari stavljati na nju, provjereno 100%, znači nisam htjela apsolutno niti malo riskirati. Tako da sam se odmah momentalno odlučila za Young Living i tu sam uzela upravo ovu kuticu koja inače sadrži u sebi 12 eteričnih ulja, uz nju dolazi i difuzor. Inače imate video na mom YouTube kanalu o tom start paketu, sad ću vam tu gore iskačiti link pa možete pogledati, ja stavit ću ga i u opis videa. U svakom slučaju eterična ulja su nešto što vam može pomoći pod broj 1 smanjiti količinu farmaceutskih pripravaka koje koristite. Zašto? Zato što ćete imati puno snažniji imunitet, jer pomoću eteričnih ulja možete raditi na imunitetu, zato što ćete moći rješavati nekakve svakodnevne tegobice, tipa kad osjetite neke napetosti u glavi, tipa kad vam treba nešto, ne znam, ako vas malo pokoči, ako imate nekakve nelagode od sjedenja ili tako nešto, ako ste se skroz upalili od treninga ili tako dalje, znači tu vam svuda eterična ulja mogu pomoći, što znači da ćete puno rijeđe morati posezati za nekakvim možda takvim agresivnim rješenjima. Ja sam uvijek za to da je najbolje kombinirati, znači, i medicinu i ono što nam ima za ponuditi farmaceutska industrija i ovako nešto u potpunosti prirodno, ali napraviti taj nekakav balans koji rezonira s nama i naravno uključiti pamet i to sve raditi nekako u skladu sa time kako se mi zaista osjećamo. Treba imati na umu da eterična ulja definitivno nisu lijekovi, niti su zamjena za lijekove, ali u nekim trenucima će doista biti jako, jako učinkoviti, da nećete trebati opet posezati za nekim možda tako agresivnim rješenjima koje nam se nude. Tako da, po mom mišljenju su eterična ulja super, zato što sam se i sama uvjerila da zaista jako puno znači za taj naš imunitet i da jako puno možemo napredovati po tom pitanju, a da ne kažem tek koliko puta se nađemo u nekoj situaciji gdje smo prije znali ostaviti u ljekarni pravo malo bogatstvo, primjerice kada bi nekoga uhvatila prehlada, primjerice ja za svoju alergiju i tako dalje, tako da to je nešto gdje opet možemo napraviti jedan jako veliki korak, a gdje nam mogu pomoći eterična ulja. I tu dolazimo zapravo do broja 3, odnosno do trećeg koraka, gdje ću opet izdvojiti eterična ulja. Zašto? Zato što eterična ulja također mogu pomoći u tome da izbacimo jako veliki broj kemikalija koje recimo unosimo u svoj organizam putem naše kozmetike. Kao što sam i spomenula već djelomično, i ako me duže vrijeme pratite onda znate i cijelu priču, pomoću eteričnih ulja možete izrađivati svoju kozmetiku od gela za pranje rublja, od omekšivača, od kojekakvih kremica, body buttera, seruma za lice, znači nekakvih njegujućih tretmana za kožu, za kosu, za nokte. Znači, zaista je opet jako veliki broj kemikalija koje imate možda u svom okruženju trenutno, možete izbaciti samo pomoću eteričnih ulja. I onda bi tu još sad za kraj samo spomenula zašto sam izdvojila baš ovu kutiju, zato što je ona najpovoljnije rješenje koje si možete priuštiti. Ovo je kutija koja vrijedi inače skupa sa tim difuzorom koji dolazi naravno u paketu, vrijedi preko 400 eura. Ovisi sad koji difuzor odaberete, ja ću vam sada tu u svakom slučaju staviti cijene svakog pojedinog paketa, iako možete vidjeti u tom videu kojeg sam već spominjala, ali ono što su oni napravili je to da su ga snizili praktički skoro 50%.
10% i na taj način su ga učinili zapravo dostupnijem većem broju ljudi. I to je ovoga ono gdje se najviše isplati uložiti u ovakav jedan paket, tako da ako i trenutno niste u mogućnosti, ako vam je to trenutno cifra, ono boli glava da tako kažem, vjerujte mi, isplati se koji mjesec staviti sa strane, uštediti i priuštiti si ovaj paket. Jer osim toga što u ovom paketu dobijete vrhunska terapeutska eterična ulja koja će vam pomoći na milijun načina i s kojima ćete zaista napraviti jedan jako veliki taj lotus korak, ono što također ljudi zaborave je to da eterična ulja treba pravilno koristiti i da ih treba znati koristiti, i tu vam zapravo dobro dođu upravo Young Living eterična ulja, zato što vi uz njih dobivate i jako, jako kvalitetnu edukaciju. A to nećete dobiti u niti jednoj ljekarni, gdje god da kupujete eterična ulja, to jest u ljekarni ih jedino imate za kupiti, ovo sve drugo nisu eterična ulja. Znači, ako negdje drugdje kupujete eterična ulja, jednostavno nećete dobiti adekvatnu edukaciju, a to vam je zapravo jako bitno, em da iskoristite puni potencijal eteričnih ulja, da zaista možete napraviti taj neki lotus korak i da možete primjerice krenuti izrađivati svoju kosmetiku, da možete primjerice krenuti adekvatno koristiti eterične ulje za te neke tegobe koje sam spomenula, recimo koje možemo imati na dnevnoj bazi, tipa za spavanje, za razbuđivanje, za fokus, za koncentraciju, kada dođu nekakve te sezonske tegobice. Znači, za sve to treba jednostavno znati pravilno koristiti eterična ulja. I tu najveću prednost uvijek dajem i uvijek ću davati Young Livingu, zato što niti jedno mjesto, koliko ja znam, sad gdje se može ovako kupiti eterično ulje, neće osigurati tu edukaciju. Što znači da ćete vi otići primjerice u ljekarnu, vi ćete kupiti neko eterično ulje, sve super, sve pet, ali onda ćete doći doma sa svojom bočicom i onak, šta sad? I onda će krenuti vjerojatno potraga po internetu za informacijama koje će biti svakakve, jer ima jako puno netočnih informacija, ima jako puno opasnih informacija, što je najgore, a ima i onih dobrih. Samo neko ko nema apsolutno niti malo znanja neće znati prepoznati tu apsolutno lošu od, i možda čak opasnu, od neke dobre, i to znači da ćete vi provesti godine i godine doslovno proučavajući, istraživajući i isprobavajući na svojoj vlastitoj koži hoćete li se opeći, hoćete li se naštetiti ili ćete neko eterično ulje koristiti pravilno. Tako da vam ja savjetujem da se sa eteričnim uljima ne igrate, zato što to nije samo nešto prirodno, nego je to zaista jedna moćna supstanca koja može biti poprilično opasna ako se s njom ne zna koristiti, i upravo zbog toga, ako si već hoćete koristiti eterična ulja, savjetujem da si ili osigurate dobru edukaciju ili da si nabavite eto eterično ulje uz koja znate da dolazi zapravo i adekvatna edukacija. To bi bilo to od mene za danas. Ja sam htjela podijeliti ta svoja tri koraka. Moj zapravo prvi korak je bio ulog u ovaj start paket sa eteričnim uljima i difuzorom, jer sam na taj način odmah mogla koristiti eterična ulja u svom domu pomoću difuzora. Automatski sam dobila edukaciju kako da koristim i na koži, automatski sam dobila edukaciju kako da izrađujem te svoje neke do it yourself pripravke, i meni je to zapravo zaokružilo jednu priču da sam ja u jako kratkom periodu uspjela izbaciti jako veliki broj kemikalija iz svog doma. I uz taj moj jedan paket, ja sam automatski, kao što sam rekla, u prvoj narudžbi naručila i ovaj svoj Tips Cleaner, koji mi je pak omogućio da i sa druge strane izbacim hrpetinu kemikalija, tako da sam ja vrlo brzo zapravo došla do popriličnog broja izbačenih kemikalija, i to mi je jako brzo stvorilo veliku i očiglednu promjenu, jer smo se jako brzo počeli zapravo osjećati puno bolje. Puno smo imali snažni imunitet, meni se uspostavio puno bolje ciklus primjerice, manje su nas bolile glave, jer su i mene i supruga inače dosta često znali mučiti glavobolje. Ja sam u potpunosti izgubila svoju sezonsku alergiju, sezonsku, tako se to zove, iako je trajala cijelu godinu. Puno smo boljeg raspoloženja, puno manje umorni, znači baš jedan ono pravi preporod. Tako da, ako niste još krenuli na taj Lovetox put, svako vam savjetujem da si razmislite o tome da što prije krenete, jer ćete vrlo brzo osjetiti doslovno
preporod. Kad samo neke kemikalije koje jako često imate recimo u svojoj okolini izbacite, jako veliku promjenu ćete zaista onako osjetiti i tek tad ćete zapravo biti svjesni ono pa meni to zbilja šteti. Jer ja sad tu vama mogu pričati svakakve grozote kojih sam svjesna i koje znam, koliko su primjerice štetni omekšivači, koliko su štetni parfemi, koliko su štetne primjerice mirisne svijeće, znači to su tri, ajmo reći, najveća zla koja vjerojatno imate doma ako ih koristite, ali to jednostavno morate sami probati izbaciti da vidite zapravo koliko vam šteti. Tako da, eto, ako imate bilo kakvo pitanje, ostavite u komentarima, ako imate što za dodati, također ostavite, pretplatite se na YouTube kanal, stisnite like ako vam se sviđa ovaj video i slobodno ga podijelite na svojim društvenim mrežama i ja ću vam biti zahvalna. Vidimo se neki sljedeći put. Ćao!